Tko u Hrvatskoj uopće zna kakav se jeziv zločin 1941. godine dogodio u pravoslavnoj crkvi u Glini, piše Milorad Pupovac u Novostima. Nedavno je ponovno bila obljetnica navodnog ustaškog zločina u pravoslavnoj crkvi u Glini. Pupovac kaže da je Glina postala stvarno i simboličko mjesto najstrašnijeg ostvarenja ustaškog programa genocida nad srpskim narodom izvan sustava koncentracijskih logora. Zahvaljujući istraživanju novinara i teologa Tomislava Vukovića znamo sve razmjere ove laži i prijevare. Još jedna u nizu kada treba ustaše, a time i Hrvate koji su bili dio te vojske, optužiti za genocid nad Srbima. Sasvim slučajno ustaški pokolj u Glinskoj crkvi ima 11 datuma, 11 brojki. U iskazu komisiji za istraživanje zločina okupatora Ljuban Jednak, svjedok pokolja i jedini preživjeli, iznosi prvu brojku. Tu smo se iskrcali iz vagona nas oko 160 u pratnji kakvih 200 ustaša. Doveli su nas do crkve. Kako su godine prolazile, tako se i broj zatočenih Srba u pravoslavnoj Glinskoj crkvi kod jedinog preživjelog svjedoka Jednaka povećavao. Na suđenju Andriji Artukoviću Jednak je brojku upodebljao za gotovo 10 puta. Više od 1200 ljudi nagurali su crkvu, a 5 ili 600 ljudi u zgradu suda. Izgleda da se jugoslavenska historiografija kroz 45 godina nije mogla sama sa sobom dogovoriti kada se zločin dogodio i koliko je ljudi ubijeno. Onaj od kojeg bi se očekivala najveća pouzdanost, jedini preživjeli svjedok Ljuban Jednak, gubi se u datumima i brojkama, a detalje mijenja shodno prilikama. U vrlo kratkom vremenskom razdoblju spominje 3 različita datuma. Jedan u siječnju 44. u rujnu iste godine potpuno drugi, a u kolovozu 45. treći datum. Poslijeratna državna komisija za istraživanje zločina okupatora izašla je sa službenim priopćenjem u kojem citira Jednakov opis zločina prije nego li je Ljuban Jednak uopće ispred komisije ispitan. Izjava je dana u medije 4. i 6. lipnja 1945. godine, a službeno saslušanje dogodilo se 21. kolovoza 1945. godine. Reći ću to otvoreno poznavajući ostale takozvane iskaze svjedoka pred zemaljskom komisijom. Ovo kao i brojne druge iskaze koji tobože dokazuju ustaške pokolje i zločine, komisija je priredila unaprijed, a na takozvanom svjedoku je samo bilo da istu potpiše. Što reći o zločinu kojem se ne može ni približno utvrditi broj stradalih? Što reći o zločinu kojem se ne može utvrditi datum? Milorad Pupovac u svojem tekstu o pokolju u Glinskoj crkvi poziva se na historijske izvore. Iako ne navodi imena i prezimena, bilo je relativno lako dokučiti o kome se radi. Ti historijski izvori nalaze se u knjizi Slavka Golštajna 1941. godina koja se vraća, a gospodinu Golštajnu u cijeloj toj konfabulaciji o planiranom i izvršenom ustaškom genocidu nad srpskim življem fali jedna stvar. Povijesni izvori na koje se poziva. Knjiga naime nema niti popis literature, niti popis izvora. Zašto jedan sveučilišni profesor poput Milorada Pupovca ne zna razliku između jeftine publicistike i ozbiljnog znanstvenog djela, pogotovo kad se jedna vojska i jedan narod optužuje za genocid, naći ćete u pisanjima Dobriše Ćosića o kreativnom srpskom umu kada treba kršiti Božju zapovjed ne izreci lažno svjedočanstvo. Zanimljivo je kako ustaški pokolj u Glini u svibnju i srpnju na kolovoz 41. kao i pokolj u Hrvatskom Blagaju preživio samo jedan jedini svjedok. Nikica Samardžija, onaj prvi svibanjski pokolj, Ljuban Jednak, drugi pokolj u Glinskoj crkvi i Dušan Nikšić, pokolj veljunskih Srba u Hrvatskom Blagaju. Zanimljivo je kako kod sva 3 zločina priča ide ovako. Ustaše skupljaju sve Srbe muškarce u Glini i Blagaju 16 do 60 godina i nakon toga noževima, maljevima i drugim oružjem kreće pokolj. Znamo dokazano da se u Hrvatskom Blagaju nije dogodilo nikakvo skupljanje Srba od 16 do 60 godina i klanje 440 njih, već presudom prijekog suda strijeljanje 32 Srba i komunista, među njima i 2 Srba koji su izvršili stravičan zločin nad obitelji Mravunac. Kod ostalih je pronađeno oružje i popis za likvidaciju određenih Hrvata kao i drugi materijali koji su svjedočili onome što će se dogoditi u ljeto 1941. godine, to je oružana četničko-komunistička pobuna protiv Hrvatske države, praćena stravičnim pokoljima nad hrvatskim stanovništvom. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Lika, Kordun, Banovina, Istočna Hercegovina i druga mjesta stradanja.
Iskreno se nadam da će znanstvena zajednica, da će hrvatska historiografija 34 godine nakon toliko željene slobode progovoriti. Nestvarno mi zvuči da se bližimo polovici stoljeća kako smo raskrstili s beogradskim pašalukom i još uvijek se nismo riješili njegovih laži. Naša nacionalna zadaća je kritički preispitati komunističke izvore, izjave srpskih svjedoka i presude raznih zemaljskih komisija. Zar ćemo vjerovati režimu i ideološkoj djeci toga režima koji je jame i protutenkovske rovove punio Hrvatima? Jesu li Hrvati nakon 10. travnja, kada su aklamacijom prihvatili nezavisnu državu Hrvatsku, naoštrili noževe i krenuli u pokolj, kako to sugerira još uvijek službena istina nasljeđena iz komunističke Jugoslavije, ili je hrvatski narod kroz ustaške i domobranske vojne jedinice stao u obranu protiv četnika i njihovih genocidnih politika jasno istaknutih u planu Homogena Srbija i njihovih u prvim ratnim godinama partnerima Moskvi i Staljinu odanim partizanskim odmetnicima koji su svoju genocidnu politiku u formi revolucionarnog obračuna s narodnim i nacionalnim neprijateljima počeli provoditi u proljeće 1945. godine.